Dobro vam jutro, vjetra još uvijek ima, ali ovo je super kako je bilo proteklih dana. Čula sam se jutro sa dežurnim službama, kažu da je tih dana ovdje na Riječkom području bilo preko 100 intervencija dnevno, a iz komunalnog društva Čistoća rekli su nam kako su prikupili 80 kubika granja i raznog drugog materijala, nosilo je krovove, fasade, to ste vjerujem vidjeli u našim informativnim emisijama. Sada što se bure tiče, još uvijek puše. Ono što je ostalo, ostale su zabrane u prometu, detaljnije ste naravno čuli u našem izvješću Hrvatskog autokluba. Eto jedna zanimljivost iz našega grada. Naime, 160 riječkih ulica koje nose muška imena. Jučer za Međunarodni dan žena, 8. ožujak, 8. mart ili kako god ga zvali, dobili su ženska imena. Evo ova ulica, inače Adamićeva ulica u Rijeci, zove se sada Varde Rosa, riječ je o slika, a riječke ulice nose imena poput Ivana Brlić-Mažuranić, Marije Juri-Zagorka. Dobili smo i trg žena. Evo koliko bura puše, možda vidite po ovom mom papiriću. Nije baš ugodno stajati, ali evo još jedan put kažem, odlično je kako je bilo proteklih dana ovdje na Kvarneru. Još dvije kratke obavijesti za današnje jutro. Društvo Naša djeca Opatija u okviru projekta Otkrimo zajedno dječja prava priključilo se obilježavanju globalne kampanje Svjetski tjedan novca. Tako će danas od 9 do 11 sati u osnovnoj školi Rikard Katalinić Jeretov Opatija biti štand. Dječica će moći pisati na koji način bi štedjeli novac i što bi učinili sa ušteđenim novcem. Mobilni kofer MUP-a koji smo već nekoliko puta spominjali u našoj emisiji danas se nalazi na Kastvu, tako da će građani, eto i toga dijela, od 9 do 14 sati moći napraviti one sitnije poslove, poput registracije automobila, moće izvaditi, prijaviti se da izvade novu osobnu iskaznicu, prijaviti prebivalište i boravak. Toliko za sada u ovom našem prvom javljanju. Kroz nekih sat vremena u drugom javljanju ispričat ćemo vam jednu, mogu reći, zanimljivu rođendansku želju. Upravo tako, jednu rođendansku priču. Evo, ja bih rado ovakav rođendanski poklon. Ono što mogu pitati, Frano, tebe, jesi sjećaš što si poželio za 18. rođendan? Da, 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 kako ne. Da budem visok, mršav i da radim Dobro jutro Hrvatska. Ostvarilo se. Dobro, neke stvari su se od toga ostvarile. Ja sam recimo poželjela, ne znam, kožnu jaknu. Ali ima na svu sreću i drugačijih mladih ljudi. Jedna djevojka iz Rijeke za svoje 18. rođendan nije poželjela skupe poklone, nego da se pomogne azilu za napuštene životinje. Evo i ovome ovdje ljepotanu. Njezino je ime Nela i njena se rođendanska želja čini mi se ostvarila. Je li tako? Da. Dobro jutro, Nela. Evo ti, evo, odmah ti ga dam. Evo ga, ću mi pojesti mikrofon. Koja je točno bila tvoja rođendanska želja? Pa, znači, 18. rođendan, to je kao bitan rođendan. I svi su mi htjeli neki poklon kupiti, onako ogroman. I ne znam, ne treba mi ništa, ja se ne mogu sjetiti što želim za 18. I onda mi je palo na pamet da ovim psima damo sve te novce. I što ste napravili? Na Facebook strani, na Facebook stranici smo napisali da želim da se svi skupimo i da te novce idu u azil. Nakon toga smo i po školi skupljali i skupili smo 3700 kuna. Ili prekrasna Nela želja, drago mi je evo da ovakvih mladih ljudi ima. 3700 kuna prevedeno na pseći jezik, bilo bi to oko 200 kg suhe hrane, preko 100 i nešto konzervi hrane za pse, slatkiši. A evo i ove dvije mlade djevojke su na neki način pogurale ovu plemenitu akciju, Neline prijateljice iz škole, Luiza i Laura. Laura čak je udomila u ovom azilu psa, njen pas se zove Justin Bieber. Hvala. Evo, vi ste odmah prihvatili ovu Nelinu ideju. Da, definitivno. Mislim, nekako sam očekivao to od nje, znam da je stvarno srce od osobe i baš ono, ponosimo se obje s njom jako i baš lijepo. Ni tebi nije bilo teško krenuti ovu priču? Ne, ja sam odmah bila reagirala s njom i onda sam znala da treba nju uvesti u tu priču. I onda sam i mami rekla ideju, ona se posložila s tom idejom onako kompletno i eto, to je onda samo od sebe se razvilo.
i tako. Evo dokaz za one koji često znamo ponavljati, kad se male ruke slože, sve se može, ruke riječkih srednjoškolki. A bez riječi je ostala i gospođa Zdenka, predsjednica ovoga društva i voditeljica azila koja je jako puno godina već provela. Jako, od samih početaka sam u društvu i evo ova priča zbog koje smo danas tu u ovom azilu za napuštene pse me jako ganula i jako sam sretna i zahvalna da postoje divni mladi ljudi. Zahvaljujući tim divnim mladim ljudima se opet nekako neko se sjetio, osim njih jasno, da postoje isto tu životinjice kojima treba ljubav, pažnja, njega. Evo ovdje u azilu trenutno ima preko 100 pasa, a ona je poruka, ono što mi želimo poručiti, razmislite, udomite psa, uljepšajte i njemu, ali i sebi život.